Veseli se Jeruzaleme, kličite zbog njega svi koji ga ljubite. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, priznajmo svoje grijehe da mognemo proslaviti sveta tajstva. Gospodine koji si poslan izliječiti srca slomljena, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste koji si došao pozvati grešnike, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine koji sjediš s desna Ocu da nas zagovaraš, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Pomolimo se. Bože, Ti si nas sa sobom pomirio po riječi svojoj Isusu Kristu. Pomozi nam da odanošću i živom vjerom idemo u susret skorim vazmenim blagdanima po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Čitanje prve knjige o Samuelu. U one dane reče Gospodin Samuelu: napuni uljem svoj rog i pođi na put. Ja te šaljem Betlehemcu Išaju, jer sam između njegovih sinova izabrao sebi kralja. Kad su došli i kad je Samuel vidio Elijaba, reče u sebi: jamačno, evo, pred Gospodinom stoji njegov pomazanik. Ali Gospodin reče Samuelu: ne gledaj na njegovu vanštinu, ni na njegov visoki stac, jer sam ga odbacio. Bog ne gleda kao što gleda čovjek. Čovjek gleda na oči, a Gospodin gleda što je u srcu. Tako Išaj dovede 7 svojih sinova pred Samuela, ali Samuel reče Išaju: Gospodin nije izabrao ni jednoga od ovih. Potom zapita Išaja: jesu li to svi tvoji sinovi? A on odgovori: ostao je još najmlađi. On je na paši za stadom. Tada Samuel reče Išaju: pošalji po njega, jer nećemo sjedati za sto dok on ne dođe. Išaj posla po njega, bjaše on rumen, lijepih očiju i krasna stasa. I Gospodin reče Samuelu: ustani, pomaži ga, taj je. Samuel uze rog s uljem i pomaza ga usred njegove braće. I duh Gospodnji obuze Davida od onoga dana. Riječ Gospodnja. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Stazama pravim on me upravlja, radi imena svojega, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Trpezu predo mnom prostireš,
da oči dušmanima mojim, na oči dušmanima mojim. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Dobrota i milost pratiti će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Čitanje je poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, nekoć bijaste tama, a sada ste svjetlost u Gospodinu. Kao djeca svjetlosti hodite. Plod je svjetlosti svaka dobrota, pravednost i istina. I odlučite se za ono što je milo Gospodinu, a nemajte udjela u jalovim djelima tame, nego ih dapače raskrinkavajte, jer što potajno čine, sramota je i govoriti. A sve što se raskrinka pod svjetlošću postaje sjajno. Što je pak sjajno, svjetlost je, zato veli, probudi se ti što spavaš. Ustani od mrtvih i zasvjetlit će ti Krist. Riječ Gospodnja. Srcem slavite Gospoda radosno, sveto ime ja jesam. Prije nego se Abraham rodio, evo kažem vam, ja jesam. Zaista, među vama sam, ja jesam. Svemogući Bože, očisti mi srce i usne, da mogu dostojno navijestiti Tvoju svetu, blagu vijest. Gospodin s vama. Čitanje svetog Evanđelja po Ivanu. Slava Tebi, Gospodine. Isus, prolazeći, ugleda čovjeka slijepa od rođenja. Zapitaše ga njegovi učenici: Učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovori Isus: Niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božja. Dok je dan, treba da radimo djela onoga koji me posla. Dolazi noć kad nitko ne može raditi. Dok sam na svijetu, svjetlost sam svijeta. To rekavši, pljune na zemlju i od pljuvačke načini kal, pa mu kalom premaza oči. I reče mu: Idi, operi se u kupalištu Siloamu, što znači poslanik. Onaj ode, umije se, pa se vrati gledajući. Susjedi i oni koji su ga prije viđali kao prosjaka, govorili su: Nije li to onaj koji je sjedio i prosio? Jedni su govorili: On je. Drugi opet: Nije, nego mu je sličan. On je sam tvrdio: Da, ja sam. Na to ga upitaše: Kako su ti se otvorile oči? On odgovori: Čovjek koji se zove Isus načini kal, premaza mi oči i reče mi: Idi u Siloam i operi se. Odoh dakle, oprah se i progledah. Rekoše mu: Gdje je on? Odgovori: Ne znam. Tada odvedoše toga bivšeg slijepca farizejima. A toga dana, kad Isus načini kal i otvori njegove oči, bijaše subota. Farizeji ga počeše iznova ispitati kako je progledao. On im reče: Stavio mi kal na oči i ja se oprah, i evo vidim. Na to neki između farizeja rekoše: Nije taj čovjek od Boga, ne pazi na subotu. Drugi su pa govorili: A kako bi jedan grešnik mogao činiti takva znamenja? I nastade među njima podvojenost. Zatim ponovno upitaju slijepca: A što ti kažeš o njemu? Otvorio ti je oči.
On odgovori, prorok je. Židovi ipak ne vjerovahu da on bijaše slijep i da je progledao, dok ne dozvaše roditelje toga koji je progledao i upitaše ih, je li ovo vaš sin za kojega tvrdite da se slijep rodio? Kako sada vidi? Njegovi roditelji odvrate, znamo da je ovo naš sin i da se slijep rodio, a kako sada vidi, to mi ne znamo. I tko mu je otvorio oči, ne znamo. Njega pitajte, punoljetan je, neka sam o sebi govori. Rekoše tako njegovi roditelji, jer su se bojali Židova. Židovi se doista već bijahu dogovorili da se iz sinagoge ima izopćiti svaki koji njega prizna Kristom. Zbog toga rekoše njegovi roditelji, punoljetan je, njega pitajte. Pozvaše stoga po drugi put čovjeka koji bijaše slijep i rekoše mu, podaj slavu Bogu. Mi znamo da je taj čovjek grešnik. Na to im on odgovori, je li grešnik, ja ne znam. Jedno znam, slijep sam bio, a sada vidim. Rekoše mu opet, što ti učini, kako ti otvori oči? Odgovori im, već vam rekoh i ne poslušaste me. Što opet hoćete čuti? Da ne kanite i vi postati njegovim učenicima. Na to ga oni iskrtiše i rekoše, ti si njegov učenik, a mi smo učenici Mojsijevi. Mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a za ovoga ne znamo ni odakle. Odgovori im čovjek, pa to i jest čudnovato, da vi ne znate odakle je, a meni je otvorio oči. Znamo da Bog grešnike ne uslišava, nego je li tko bogobojazan i vrši li njegovu volju, to ga uslišava. Odvijeka se nije čulo da bi tko otvorio oči slijepcu od rođenja. Kad ovaj ne bi bio od Boga, ne bi mogao učiniti ništa. Odgovore mu, sav si se u grijesima rodio i ti nas da učiš. I izbaciše ga. Dočuo Isus da su onoga izbacili, pa ga nađe i reče mu, ti vjeruješ u Sina čovječega? On odgovori, a tko je taj, Gospodine, da vjerujem u njega? Reče mu Isus, vidio si ga. To je onaj koji govori s tobom. A on reče, vjerujem, Gospodine, i baci se ničice predan. Tada Isus reče, radi suda dođoh na ovaj svijet, da progledaju koji ne vide, a koji vide da oslijepe. Čuli to neki od farizeja koji su bili s njime, pa ga upitaju, zar smo i mi slijepi? Isus im odgovori, da ste slijepi, ne biste imali grijeha. No vi govorite, vidimo, pa grijeh vaš ostaje. Riječ je Gospodnja. Zar smo i mi slijepi? To je pitanje koje je aktualno danas za nas. Isto kao što su farizeji Isusu rekli, tako i mi možemo pitati Isusa. Zar smo i mi slijepi? Koliko tvoga svjetla ima u nama? Jer smo i mi dovoljno cijenili vlastito krštenje i krizmu kojim smo bili pomazani, kao danas govori kralj David u slavnom psalmu 23:3. Gospodin je pastir moj. Je li mi dovoljno cijenimo tu svjetlost koju smo primili? Jel hodimo u svjetlosti, kao djeca svjetlosti, kao što danas kaže apostol Pavao? Ili smo još uvijek slijepi? Jer smo u stanju da isto kao što je bivši slijepac rekao, ja sam, i tako ponovivši Isusove riječi kad se raskrije kao Bog, kao što se je u gorećem grmu raskrio isto riječima ja sam Mojsiju.
I tako isto na Maslinskoj gori kad je došla vojska da ga uzme, kad su pitali gdje je Isus, on kaže ja sam, i oni popadaju na pod, zato što je tim riječima Isus objavio Božje ime i svoj identitet. I taj identitet smo primili isto prilikom krštenja, prilikom isto i pomazanja svetom krizmom, da se možemo dičiti time da smo postali dijelom božanske naravi. I možemo istim riječima, kao što danas govori bivši slijepac, ja sam. I značajne su njegove riječi. Bio sam slijep, a sada vidim. Te riječi su isto bile inspiracija za najslavniji možda gospel pjesmu Amazing Grace, kad u retku kaže I was blind, but now I see. Pitanje za nas danas je da li smo mi nekad vidjeli i opet postali slijepi. Bože, nas sačuvaj toga. Zato je potrebno da skupa ispovidimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci, da bi ostali i hodili u toj svjetlosti. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga, Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu. I uzašao na nebo, sjedi s desna Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. I njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha. I iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Nebeskom Ocu koji nam je poslao svoga Sina da nam bude svjetlo života, uputimo svoje prošnje, zajedno moleći, usliši nas, Oče. Za crkvu u svijetu, da se u svome poslanju u svijetu sve više suobličuje Kristu Isusu, te po vjernosti Tvojoj riječi bude svjetlo spasenja svim narodima, molimo Te. Za pastire crkve, čuvaj ih u svojoj istini i pomozi da u svim protivljenjima svijeta pokažu snagu proročke riječi i pastirske odgovornosti za dobro svih ljudi, molimo Te. Za našu župnu zajednicu i za naše obitelji, probudi u nama odgovornost za primljeni dar vjere, kako bismo ga po svjedočanstvu života mogli radosno dijeliti s braćom ljudima, molimo Te. Za nas u Tvome duhu ovdje sabrane, rasvijetli u nama svaku tamu grijeha, oslobodi nas od svakoga pretvaranja, laži i nevjernosti,
kako bismo mogli čistoga pogleda gledati tvoje lice. Molimo te. Za one koji u vjeri usnuše, privedi ih u zajedništvo svojih svetih, molimo te. Primi, nebeski Oče, smjerne molitve svoga naroda, ozdravi u nama sve što je grijehom ranjeno, daruj nam svjetlo vjere, da umijemo hoditi putem spasenja po Kristu, Gospodinu našem. Tvoja riječ je živa, šalji ju narodi voda. Tebe željni smo, Gospode, Gospode. Ti iznad svega, u meni vladaj ti, iznad svega, da volju tvoju ljubim, iznad volje svoje Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, u Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječih postaće nam kruhom života. Tajstvo ove vode i vina učinilo nas dionicima božanstva Isusa Krista, koji se udostojao uzeti djela u našem čovještvu. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, u Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo, ovaj plod trsa i rada ruku čovječih, postaće nam piće duhovno. Primi nas, Gospodine, duhom ponizne i srcem skrušene, bila danas naša žrtva pred Tvojim licem takva da Ti se svidi, Gospodine Bože. Operi me od mog bezakonja i od grijeha me moga očisti. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti tjelesnim postom suzbijaš opačine, uzdižeš dušu, daješ krepost i nagrade po Kristu, Gospodinu našemu. Tajstvom utjelovljenja on je ljudski rod iz tame priveo k svjetlu vjere, a nas, robove staroga grijeha, novim rođenjem iz krsne vode uzdigao je na dostojanstvo Božih sinova i kćeri. I stoga Ti se nebesa i zemlja klanjaju, novu pjesmu Tebi pjevaju, a mi Te sa svim anđeoskim četama veličamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini.
Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega, Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je tijelo moje, koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kaleš, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svojem širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjem i biskupom i biskupima, sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim prečistim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Sinu Tvome. Po Kristu, s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane,
da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Ovo sjedinjenje tijela i krvi Gospodina našega Isusa Krista bilo nama pričesnicima za vječni život. Gospodine Isuse Kriste, neka mi blagovanje Tvoga tijela i krvi ne bude na sud i osudu, nego po Tvojoj dobroti neka mi budu duši i tijelu zaštita i lijek. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo i krv Kristova sačuvali me za život vječni. Gospodine, daj da čistom dušom prihvatimo što smo ustima primili, te nam ovaj vremeniti dar postane vječnim lijekom. Gospodin mi pomaza oči i odoh, oprah se i progledah. Pomolimo se. Bože, Ti prosvjetljuješ svakog čovjeka koji dolazi na ovaj svijet. Molimo Te, izliječi nam sljepoću srca, da spoznamo što je pravo i Tebe iskreno ljubimo po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.